Lijepi pozdrav. Dakle, nalazimo se u Palači Sponzi, mjestu Državnog arhiva u Dubrovniku. Dakle, smješteni smo u ovoj prelijepoj gotičko-renesansnoj palači. Smatramo nekako da svojom arhitekturom ova palača je služila u ono doba kao obrazac za razvoj mnogih arhitektonskih rješenja koje vidimo u samoj okolini Place, odnosno Straduna, mjesta na kojem se nalazimo. Sami ovaj objekat je iz doba Dubrovačke Republike u kojem se danas nalazi najvrijednije gradivo našeg arhiva, a usudila bih se reći da je po važnosti jedan od izuzetno bitnih, važnih i da je uz bok svim arhivima čiju bi građu istaknuli kao povijesno najbitniju. To su nam arhivi iz Beča, Venecije, Carigrada pa i Vatikana. Dakle, kako je samo došlo do stvaranja tih bitnih i važnih fondova Dubrovačke Republike, dakle, smatra se da je 1278. godina kada je oformljena državna notarska služba, odnosno Talijanom Tomasinom de Saverom kreću prvi zapisi. Dakle, nije to bio povjesničar koji je čuvao neke povijesne spise, dakle, to je za početak bio notar. Načelno, prvi arhivski spisi nastaju upravo formiranjem, odnosno upisivanjem kupoprodajnih sporazuma toga doba, različitih ovih potvrda o posudbi novca, nekakvih oporuka koji su se događale. Dakle, sve ono što se smatralo u ono doba bitnim za očuvanje, dakle, zapisima koji su čuvani za buduće generacije, nalazili su se upravo u Sponzi. Sponza je svojim nekakvim početkom zamišljena kao jedna carinarnica, pa nakon toga je bila već u 16. stoljeću i kovnica novca. Iza toga se nadogradnjom Sponze širila i kao mjesto gdje je bila oružana. Nakon nekog vremena je čak bila i škola za djecu plemića i građana. Sponza je imala i svoju funkciju kao tiskare. Dakle, jedno mjesto okupljanja, jednog meteža kako visokih slojeva društva, tako i malih obrtnika, zlatara, kovača i sl. Prostor atrija palače je upravo bio mjesto gdje su se oni susrećali, gdje se vršila i nekakva robna razmjena, mjesto plaćanja i naplate. Ono što bih htjela reći, a važno je i vezano za arhivsku struku, je ta jedna, rekla bih, fluidnost kroz povijesna događanja, kako su se nadovezivali važni spisi i važne povijesne činjenice i situacije koje se čuvaju bilo zapisom, bilo formiranjem u neke određene fondove, arhivističke zbirke, zbirke fotografija. Dakle, različiti su mediji kojim čuvamo našu prošlost. Ono što bih još istaknula, a važno je i bitno reći, jeste da su arhivisti, odnosno naše trenutno zaposlene osobe koje vode sve odjele našeg arhiva, posebni su zaljubljenici u taj svoj dio posla. Inače, kao stručno osoblje brinu o tome da li je svaki spis čuvan mikroklimatskom zaštitom od različitih bionametnika, da li je nekom gradivu posebno potreba nekakav tretman u smislu restauracije, čuvanja i nove zaštite. Pa od toga svega mogla bih izdvojiti
važan događaj, a to je restauracija statuta Dubrovačkoga iz 1272. godine. Dakle, u ovoj 2022. kada slavimo obljetničkih 750 godina Dubrovačkog statuta. Jedne zbirke pravnog poretka i rekla bih jedne forme života kakav se odvijao u vrijeme Dubrovačke republike i jednog kazala ponašanja, bilo da je to uređivanje društvenih odnosa, međusobnog poštovanja, građenja odnosa među obiteljima i na javnim prostorima. Ono što sam još htjela posebno istaknuti, mislim da arhiv kao specijalno mjesto čuvanja same povijesti nije nužno reći da su ga stvarali povjesničari. Kao što smo vidjeli na početku, to je zaista bio jedan notar, a povijest se prati upravo znanjem, pažnjom i nekakvom skrbi o gradivu koji se kod nas nalazi. Otuda naši istraživači, kojih je zaista na pretek, redovito nam pohvale način na koji mi skrbimo o tome gradivu, način dostupnosti toga gradiva, budući da se još podosta toga može dobiti i u obliku originala, odnosno replike originala, a ne samo kroz digitalnu formu, što nam je u biti neka određena budućnost upravo iz razloga kako bismo izvorno gradivo sačuvali netaknuto. Ono što bih mogla istaknuti kao važan trenutak današnjice jest da je Državni arhiv ove godine poslao nominaciju za UNESCO International Memory of the World Register, dakle jedan registar UNESCO. Mislim da je tu i dio gradiva samo išao iz Hrvatskog državnog arhiva i iz našeg arhiva. Dakle, Fond Dubrovačke republike je išao na ovu nominaciju, pa evo očekujemo također rezultate o zaprimanju.